Pozdrav dragi moji sedmaši. Moram vam reći da sam pogledao broj pregleda od jučerašnje video lekcije i evo negdje oko 11 sati bilo je samo 25 pregleda, znači 11 sati danas. Vas je duplo više, pregleda ima i od drugih ljudi, znači koji uopće nisu u našoj školi, u našim 7. razredima. Dakle, ne znam što se događa, možda ste se jako koncentrirali na pripremu za usmeno odgovaranje, ali mislim nemojte sada on to da vam se cijeli život podredi samo usmenom odgovaranju iz hrvatskog jezika. Nije ništa tak strašno, to se može ponoviti u roku od sat, dva, a sve ostalo onda i stignete i molim vas da svoje obaveze izvršavate. To sam im napisao u Teamsima, znači morate pregledavati te lekcije koje vam dajem, morate ih preslušati, morate napisati bilješke koje treba napisati i morate riješiti radnu bilježnicu. Vi ste za priložne rečenice morali riješiti radnu bilježnicu, nitko mi se nije javio s nekakvim pitanjima. Dvije su mogućnosti, ili vam je sve jasno, što baš ne vjerujem, ili druga mogućnost, izbjegavate uopće bilo što pitati i možda čak i ne radite. Morate svoje obaveze izvršavati na vrijeme. Nemojte da vam se nakupi, jer onda će vam biti jako teško. Dakle, svaki dan napravite ono što treba, ne zadajem vam puno, nemojte me tjerati da vas opterećujem, jer to ću napraviti. Znači, to malo što morate napraviti, to stvarno morate napraviti. No, priložne rečenice. Rekli smo da ćemo raditi to u 2 dijela. Jučer smo sve objasnili, danas ćemo samo kratko ponoviti i pokazat ću vam igricu koju sam vam pripremio. To će vam biti za vježbu. Mi smo jučer naučili 3 vrste priložne rečenice. To su bile mjesne, vremenske i načinske rečenice. Priložne rečenice spadaju u zavisno složene rečenice, dakle to su one koje imaju glavni i zavisni dio. Zavisni se dio ponaša kao neki rečenični dio glavne su rečenice. U ovom slučaju, kod priložnih, naravno, ponaša se kao priložna oznaka mjesta, priložna oznaka vremena ili priložna oznaka načina. Iako ima jako puno vrsta priložnih rečenica, mi samo za sad radimo 3 vrste priložnih rečenica, znači mjesne, vremenske i načinske. Mjesne rečenice najjednostavnije možemo prepoznati po tome što pitamo ona pitanja za mjesto. Najčešće pitanje za mjesto je gdje, može biti kamo, kuda, odakle ili dokle, međutim najčešće ćemo pitati gdje. I ako možemo surečenicu preoblikovati u priložnu oznaku mjesta, onda možemo biti sigurni da se radi i o mjesnoj rečenici. Kao u primjeru koji smo jučer spominjali, sakrio sam se gdje mi nitko neće smetati. Pitamo se gdje sam se sakrio, odgovor je gdje mi nitko neće smetati, to je zavisna mjesna rečenica jer ima u sebi predikat neće smetati, a to se može preoblikovati u izraz na mirno mjesto. Dakle, umjesto gdje mi nitko neće smetati, preoblikujemo u izraz na mirno mjesto i to je sad priložna oznaka mjesta. Dakle, preoblikom si potvrdimo da se radi o nekoj vrsti rečenice. Vremensku rečenicu pak otkrivamo pomoću pitanja za vrijeme. Najčešće pitanje za vrijeme je kada. U primjeru, u meni je bilo svjetlo kad sam se vraćao u učionicu. Pitamo se kada je u meni bilo svjetlo. Odgovor je kad sam se vraćao u učionicu i to je vrijeme radnje ove surečenice u meni je bilo svjetlo. Vremensku surečenicu kad sam se vraćao u učionicu možemo preoblikovati u priložnu oznaku. Dakle, to je pri povratku i time smo si onda i dodatno dokazali da se radi o vremenskoj rečenici. I na kraju načinsku rečenicu, naravno,
otkrivamo pitanjima kako ili na koji način. To su nam pitanja i za priložnu oznaku načina i ako načinsku rečenicu možemo pretvoriti u priložnu oznaku načina, onda smo 100% sigurni da se tu radi o nekoj načinskoj rečenici. Dakle, majka me pogledala kao što pogleda samo drago sunce, kako me majka pogledala ili na koji način me pogledala, kao što pogleda samo drago sunce. Eto, to je način na koji je majka pogledala i to možemo pretvoriti u priložnu oznaku načina poput sunca. Znači možemo reći jednostavnije majka me pogledala poput sunca i tu smo se zapravo dokazali da je kao što pogleda samo drago sunce zavisna načinska rečenica. Radnu bilježnicu, dakle, javite se ako nešto nije jasno, ako koji zadatak nije jasan. A sad, što se tiče vježbe, pripremio sam vam na WordWallu opet jedan zrakoplov. Mislim da je to dosta zgodan oblik vježbanja rečenica. Nažalost, taj program WordWall mi ne dozvoljava neku veliku kreativnost, ne pronalazim neki bolji oblik igre od tog zrakoplova. Ima nekih još drugih igrica, međutim nije baš zgodno za ovaj način ponavljanja kao što sam vam pripremao rečenice. Tako da za sad ćemo te zrakoplove igrati. Ako se pojavi koji novi oblik, onda ću to staviti da baš ne dobijete nebeske bolesti od igranja zrakoplova. A kako igramo igricu? Znači to možete igrati na tabletima, možete igrati na računalima. Kad igrate na računalu, onda pritiskom na razmaknicu možete ubrzati zrakoplov. Vidimo, sad sam stisnuo pa je brži. Ne? Imate napisanu rečenicu, ovdje recimo gnjavi otkako je došao, evo jedna lijepa rečenica, koju morate odrediti, znači 2 moraju biti odgovora i oba moraju biti točna. Morate odrediti je li rečenica napisana u inverziji ili je napisana uobičajenim poretkom. To će vam biti napisano u ovoj igrici velikim tiskanim slovima. Za sad samo vidimo inverziju, a ova nam rečenica nije u inverziji, nego je u uobičajenom poretku, jer nam je gnjavi glavna surečenica, a otkako je došao je zavisna surečenica. Sad moramo još odrediti vrstu. Kako ćemo odrediti? Pa postavit ćemo pitanje. Hoćemo li pitati gdje gnjavi otkako je došao? Nije dobro. Znači to nije mjesna rečenica sigurno. Hoćemo li pitati kako gnjavi? Ne. Dakle nije načinska. To je onda očito vremenska rečenica jer pitamo kada gnjavi. Otkako je došao ili otkada gnjavi. Dakle, tražimo vremensku rečenicu. Vremenska. Gdje nam je oblačić? Nema ga. Nekad ga moramo malo duže tražiti. Ima sigurno negdje. Sad baš neće biti tu. Baš nam namjerno se neće pokazati. Nema. Evo ga vremenska. Naravno možete i pogriješiti. Imate 5 života. Recimo ako pogriješite, znači gubite život. Imate znači mogućnost 5 grešaka. Mislim da sam 20 rečenica složio, 20, 21, 2, tako negdje. Probajte ih riješiti postavljanjem odgovarajućih pitanja. Dakle, za mjesto postavite pitanje gdje, za vrijeme kada, za način kako ili na koji način. Isto tako, još jedanput podsjećam, redoslijed rečenica, to je surečenica, možete utvrditi i zahvaljujući zarezu, ali i tako da odredite koji je glavni, koji je zavisni dio.
ovdje nam je zarez nakon praga, čim je ušla preko praga, to je očito inverzija, jer ovo čim je ušla preko praga je zavisni dio, a glavni dio je utrne se vatra na ognjištu. A koja je vrsta? Samo treba postaviti pitanje. Ja vam dalje neću pomagati, rješavajte se sami i to je to, ne morate se registrirati imenom i prezimenom, za koji dan ću vam dati nekoliko tih igrica gdje ćete se morati registrirati imenom i prezimenom. Za sad samo vježbate. Pozdrav do sutra i molim vas riješite zadatke.